Nogometni turnir Pojatno Play 2023. održao se protekli vikend u Zaprešiću u dvorani osnovne škole Antona Augustinčića. Na turniru je nastupilo ukupno 6 nogometnih klubova, odnosno oko 90-ak djece. Evo, nalazimo se na prvom ovogodišnjem Pojatno Play 2023. godina u novoj dvorani Antona Augustinčića u organizaciji nogometnog kluba Croatia Pojatno. Natječe se 6 ekipa, nogometni klub Pinker, nogometni klub Straža, nogometni klub Kraj Donji, nogometni klub Croatia Pojatno, nogometni klub Bistra i nogometni klub Kupča. Natječe se godišta 2009. 2010. 2011. Evo prvi turnir takve vrste u Zaprešiću nakon dugo vremena. Mislim da grad Zaprešić zaslužuje više ovakvih turnira. Primili smo se organizacije uz podršku Udruge sportskih zajednica, na čemu veliko hvala. Eto, imali smo jedan dan samo 6 ekipa. To bi bila kao neka proba za nešto više sljedeće godine. Eto, nadam se da su svi uživali u tome. Ovaj turnir je velika stvar za Croatia Pojatno, koja tek u posljednjih godinu i pol ima i radi s klupskim pomlatkom. Samim tim brojimo mali broj članova. Da bi se uopće, da bi postali konkurentni na ovom sportskom tržištu, krenuli smo u samu promociju kluba i pokazati da možemo i mi, nevezano za broj članova u klubu, nevezano za poredak na ljestvici, eto i mi smo tu, prisutni smo i želimo nešto. Htjeli smo organizirati i nešto da pokažemo da sportska zajednica ne radi samo unutar same zajednice, nego da može ponuditi nešto za širu publiku, da mogu doći pogledati djed, baka, susjed, stric, nebitno, ali da se može i nedjeljno popodne upotpuniti na jedan malo drugačiji način. Pa djeca su danas tu, mogli su biti doma, ružno je vrijeme, proveli su jedan lijepi dan. Roditelji, gledaoci, nadam se više ovakvih susreta. Za uspjeh ovog turnira, osim organizatora, zaslužna je zajednica sportskih udruga grada Zaprešića. No on je i pokazao veliki sportski potencijal Zaprešića u vidu održavanja zimske nogometne lige. Ja uvijek verim da je žalostno da Zaprešić nema zimsku nogometnu ligu uz 3 dvorane. Djeca nam igraju u Samoboru, u Zelini, u Kutini i mislim da uopće nije problem organizacije, samo treba malo više volje. Moramo pohvaliti zajednicu sportskih udruga grada Zaprešića jer su nam potpomogli da bi uopće mogli ovo organizirati sa samom dvoranom, sredstvima. I eto, drago mi je da smo dobili potporu od naših susjednih klubova, da su se prijavili i došli nam uljepšati ovaj turnir. Na kraju valja istaknuti kako je turnir bez upisanog poraza osvojio NK Inker, drugo mjesto je osvojila NK Straža, treće NK Pušća, dok je domaćin osvojio nagradu za fair play.